Selam Alik, dobar dan. Alik, selam. Ja sam se odlučio za ovaj korak prije još 6-7 mjeseci, možda i više. Uputio sam svim mjesnim zajednicama dopis šta su im prioriteti da im se radi u ovoj godini. Oni su dostavili kao i vi. U međuvremenu se desila pandemija gdje su i prihodi smanjeni i ja sam došao da vidim dva razloga. Jedan, jer su vam ostali isti prioriteti, i drugo, da vidim, da pokušam danas vam reći šta će vam se raditi u ovoj godini. Na početku je sam bio nesporazum s predsjednikom, a inače on ima me čini sam sa sobom. Ja sam gradonačelnik i SDA-ovaca i svi ljudi bili Srbi, Hrvati, Bošnjaci, Romi. Ja sam svima gradonačelnik legalno izabran u gradu, ima da se poštuje. Jer samo savjet sa mnom, ja mislim da savjet i građani trebaju biti svoj jedan. Zato je, da ne bi bio nesporazum, ja hoću i vas čuti, jer obično svak na svoj vodu mlin, na svoj mlin vodu dana. Prema tome, došao sam tu da čujem šta ima, šta su vam nulti prioriteti da se uradi. Odmah ću javno ovdje reći, tiče predsjednika, nisam nimalo radostan što su stranački ljudi predsjednici. Ja sam bio u poraću prošle godine i obećao ljudima da ću asfaltirati. I ja svoje obećanja, neko ovi, sva ispunjavam. To što reknem, ja se mora završiti. Ni pečat mjesne zajednice nije htio za neku zahvalnicu. Ja zahvalim sa milion ima, to meni ništa ne znači, ništa treba. Niti mi trebaju bilo čiji glasovi. Ali se gradonačelnik, predsjedniče mjesne zajednice mora poštovati. Ja sam predsjednik, neovisno što ti je zahvalac, to mene ko čovjeka ne zanima. To morate, to više nikada niste uradili, inače odmah ću tražiti ovdje da drugog predsjednika mjesne zajednice bira. I porat je dio sela.